U ovom videu naša obitelj posjećuje najčudnije kafiće sa životinjama na svijetu. Od slatkih do potpuno ludih. Svaki od nas bira favorita i na kraju ćemo vidjeti koji može biti pobjednik. Dobrodošli u Mačji kafić. Doslovno najslađe mjesto ikad. Možete pijuckati late, uživati u desertu i biti potpuno okruženi najslađim malim mačkama. Idemo! Ovo je jelovnik. Možete naručiti pića, dezerte i grickalice. A ovo su upute kako maziti mačku. Također, ovdje možete uzeti poslasticu za mačke i nahraniti mačku. Treba će nam vilica. Da biste ušli u područje za mačke, trebate prekriti cipele navlakama. Prekriti moje tenisice navlakama. Jesi li ozbiljan? Nakon što smo svi stavili navlake za cipele, bilo je vrijeme da upoznamo mačke. I tada, jedna od mačaka pokušala je pobjeći. Želi pobjeći. I on je htio pobjeći! Tamo imamo toalet, samo za mačke. Mislim da je sada slobodan. Brate, jako si nervozan. Mačja kula ovdje. I do sada ovo je najbolji kafić za životinje. 50% naših pretplatnika ima isti račun. Cijela moja odjeća je pokrivena. Sada je puna. 1 zvjezdica. Imaju kavu, čaj, limunade i deserte. To su samo grickalice. Možete imati puni ručak s cijelom obitelji. Pripremili smo hranu i sve su mačke dotrčale. I je li to samo za mačke? Da, samo mačke. Miriše dobro. Mačke su lizale hranu i zabavljale se s nama. Ma ne, mačke nisu za mene. Ja sam za pse. Ova mačka mi je ogrebala prst. I koliko je to koštalo naš obiteljski budžet? Ne puno, oko $150. To je za nas 4, tako da je u redu. Ovo je ocjena mog kafića i na kraju videa saznat ćemo pobjednika, ali to je tek početak. Ovo je doručak žirafa. Sljedeće idemo u kafiće sa žirafama, leopardom i konjima. Provedimo vrijeme s Emily. Ovo je obitelj Riči i ovo je najcool restoran s životinjama koji sam mogao pronaći. Hoće li biti u vodi? Da, naravno. Ovo je ludo. Dođi pogledat. Nosimo kostime i idemo u vodu. Ušli smo u bazen i prikolica je doplutala do nas. Imamo doručak na pladnju koji pluta. Moramo ga uhvatiti. Da? Je li to za nas? Možda je za životinje? Ne, za nas. Konobari su stavili jela na stol. Vruće je sjediti ovdje u ovom kostimu. Da, malo je neugodno. Za to bih oduzeo 1 bod. Da, slažem se. Ovo je glavni minus u ovom iskustvu. Vrijeme je za jelo. Imamo šakšuku, kajganu, halomi sir, peciva, krumpiriće i naravno kapućino balerinu. Pogledaj ovo. Naše životinje su morski lavovi. Pogledaj ovo. Morski lav je skočio u bazen i izveo predstavu točno ispred nas dok smo doručkovali. Idemo, ajde, idemo. To je najcool životinja u našem videu. Da, stvarno mi se svidjela hrana. 10 od 10 i tako je super što možeš vidjeti morske lavove tako blizu dok jedeš doručak. Ovo je zapravo najluđi doručak koji sam ikad imao. Hrana je 8 od 10. Što ti kažeš, draga? Slažem se, ali ne volim sjediti u vodi. U redu. Više od 200. Wow. Wow, eto ga. Bok, dobro. I ovdje imamo nešto hrane za morske lavove. Wow. Iskustvo je 10 od 10, definitivno. Za naš obiteljski budžet ovaj kafić je koštao $500. Do sada. Ništa ne nadmašuje ovaj kafić. Ali vidjet ćemo što slijedi. Sljedeće su najluđi kafići sa životinjama koje smo mogli pronaći bilo gdje na planetu. Sada je vrijeme da upoznamo leoparde. Koje je to mjesto? Tikao, u špilji. Da. I ima jedna žena. Pogledaj ovo. Ona se kreće. Ona dolazi. Imaš snažno oko. Ovaj leopard izgleda savršeno, očito. 10 od 10. Malo sam zabrinut da je ovaj prozor siguran ako on skoči, na primjer. Može li me ubiti? Zabavno je, konačno je. Taj leopard izgleda stvarno zastrašujuće. Kelly, zašto biraš ovaj kafić s predatorom? Jer možete vidjeti životinju iza stakla. Životinje vam ne mogu ukrasti hranu. Nema mirisa. Također ovdje je klima uređaj. Da, stvarno je bolje s klimom. Hladno je unutra i savršeno je. Udobnost, 10 od 10. Da, izgleda kao ti kad si gladan. On jede sve tako brzo. Da,
i imati ovdje vrlo wow iskustvo 10 od 10. Aj, jesi li strašan? Mislim da smo uplašeni. O, sranje. Osim leoparda, ovdje je i lav. Da. Cvrčci. O moj Bože! O moj Bože! Sranje. Koliko smo koštali naš obiteljski budžet? Moj kafić je bio najmirniji i najsigurniji. Sada pogledajmo posljednji. Sljedeće je Tonijev kafić i onaj koji se odabrao pretplatnik. Ovo bi mogli biti najuzbudljiviji kafići do sada. Vrijeme je za prelazak na sljedeći kafić. Sada je red na Tonija. Iz najluđeg kafića ikad, ovo je doručak s žirafama i možete doći ovdje i doručkovati s cijelom obitelji s ovim prekrasnim žirafama. Ovo je ludo. Ima toliko jela. Izgleda tako nevjerojatno. I ovdje imamo ogroman doručak. Ovdje imamo omlet. Naručio sam za sebe jednu šakšuku, a djevojke imaju bijeli omlet s povrćem. Ovo je vrlo ukusna i zdrava hrana. Sviđa mi se ova hrana. Ovo je savršena hrana, čista 10 od 10. Sviđa mi se. Ovo je najbolji kapućino u mom životu. Savršen je. Bili smo tako blizu. Vrlo blizu. Brate, tako je blizu. Volim doručak, ali bojim se žirafa. Preblizu su mi. Ovo je kao jednorog. Wow faktor za ovaj restoran. 100 od 10. Ovo je savršeno iskustvo. Stvarno mogu dodirnuti žirafe, ali žirafe ne mogu dodirnuti nas. Koliko je to koštalo? To košta za naš obiteljski budžet $800. O moj Bože. I usko. Ali to je odlična vrijednost za ovo. Ovo je ogromna cijena za ogromne životinje. Napišite u komentarima ako volite žirafe. Biste li željeli doručkovati s njima ili je to previše za vas? Za mene je to previše. Ovo je moja najbolja životinja, očito. 10 od 10. I ovo iskustvo je jedinstveno. Jesi li spreman? Ja. Dobrodošli na... Nakon što smo jeli s žirafama, uživali smo u afričkoj kulturnoj zabavi. Svi su voljeli moj kafić, tako da je zasigurno zaslužio pobijediti. I ne zaboravite se pretplatiti. Pretplatite se. Kad smo završili s žirafama, krenuli smo prema ranču. Posjećujemo ogroman ranč visoko u planinama koji je dom raznim životinjama. Sada ćemo jahat konje. Mama i tata su se osedlali. Helen i Tony već jaš konje. I mi ćemo uskoro, jedva čekam. Koliko konjskih snaga je to? 2 konjske snage. Znaš, jedna konjska snaga ide nevjerojatno brzo. I ja sam na konju. Kakav prekrasan pogled. Uskoro ću jahati Hidalgu. Tako je, Megan. Ja sam kauboj. Jupi ja. Ovo je najneobičniji kafić u kojem smo ikad bili. Tako je pahuljasto i mekano. Pogledaj tebe. Vuna je tako gruba. Sviđa li ti se ovo? Tako je cool. Nakon druženja sa životinjama, bilo je vrijeme za jelo. Nalazimo se u čudnom kafiću na ranču. Sada je vrijeme za jelo. Upravo su donijeli hranu. Riba, odrezak s pomfritom, pileći file, nageci i kobasice. Možemo vidjeti koze kroz prozor. Stvarno je ukusno. Ovaj kafić zaslužuje visoku ocjenu za te prekrasne konje. Danas smo posjetili najluđi kafić sa životinjama. A pobjednik je, jeste li spremni, kafić s žirafama.